Sigurno ste se nekada zapitali koliko zarađuju nogometne ili košarkaške zvijezde. Oni odgovor na to pitanje vješto izbjegavaju. No u ovom videu otkrivamo tko su to najplaćeniji hrvatski sportaši te mogu li parirati najvećim svjetskim zvijezdama. Uživajte u videu. Prije početka videa moram vam se zahvaliti na ogromnoj podršci te na ogromnih 10.000 pretplatnika u moje ime i u ime Prosa. Ekipa, hvala vam. Na ovom popisu se nalazi 8 nogometaša i 2 košarkaša, no nogometaši, iako su brojniji, ne zauzimaju tron. Izgleda da se krdo bauštelaca doselilo stan iznad. Dakle, proletit ćemo brzo kroz posljednjih 5 te nešto detaljnije obraditi prvu petorku, pa krećemo. Na 10. poziciji se nalazi Mario Hezonja. Nakon što se nije proslavio u Knicksima, Hezonja je odlučio svoju sreću potražiti u redovima Portland Blazersa. Ove sezone Dubrovčaninu je ugovor zagarantiran, a iduće sezone ima opciju prema kojoj on sam odlučuje hoće li odbiti ili prihvatiti novi ugovor. Hezonja zarađuje preko 4,1 milijun dolara. Na 9. mjestu se nalazi Andrej Kramarić. I dalje treba uzeti u obzir da je ključni razlog njegova ostanka u Hoffenheimu bogat ugovor. Kramarić ima strašne bonuse koji mu gotovo udvostručuju godišnju zaradu. Nastup, gol, asistencija, sve se broji i sve se naplaćuje. Kramarić u Hoffenheimu zarađuje preko 4,5 milijuna dolara godišnje. Na 8. mjestu, na moje iznenađenje, se nalazi Vedran Čorluka. Iako je davno već postao legenda moskovskog Lokomotiva, a lojalnost naravno uz kvalitetu je dodatna stavka koja se plaća. Iako su plaće u Rusiji zadnjih godina, kao što znamo, padale, Čorluki su se povećavale, stvarajući od njega jednog od najplaćenijih igrača ruske lige. Pitanje je što slijedi. Ugovor mu ističe u lipnju 2020. godine, a trenutna plaća mu iznosi skoro 5 milijuna dolara. Na 7. mjestu se nalazi Ivan Perišić. U Interu je imao 4 milijuna eura. U Bayern je, kako kažu, dobio zahvalnicu, odnosno povišicu, kako bi došao na posudbu. Sljedeći Perišićev ugovor sigurno će biti na toj razini ili veći, a trenutna plaća mu iznosi 5,1 milijun dolara. Na 6. mjestu se nalazi Mario Mandžukić. Prisjetimo se, Allegri ga je nagradio ugovorom, odnosno dao mu povišicu, a Sarri, koji je naslijedio Allegrija, je izbacio Mandžukića iz ekipe. Mandžo očito odlazi ove zime, a teško da će u posljednjem ugovoru karijere zarađivati manje od ovoga. Trenutna Mandžukićeva plaća iznosi 5,6 milijuna dolara, a Arapi i Kinezi će sigurno ponuditi više. A sada krećemo na top 5 koji ćemo malo detaljnije obraditi. Ove godine u top 5 upao i Mateo Kovačić. Kovačiću nije u Chelsea osvanilo samo na igračkom planu, jer se preporodio ove sezone pod Lampardom, već je u Londonu doživio i financijski benefit. Godišnja mu plaća naime iznosi 5,9 milijuna dolara, čime je trenutačno četvrti najplaćeniji hrvatski nogometaš, a ujedno i član prve petorke hrvatskih sportaša u 2019. godini. I napokon, potpuno opravdava svaki isplaćeni cent, s obzirom da je u ovome trenutku čak jedan od najboljih nogometaša Bluesa. Na 4. poziciji se nalazi Dejan Lovren. Kada je u travnju 2017. potpisao ugovor s Liverpoolom, težak malo više od 6 milijuna eura godišnje, s trajanjem do 2021. postao je peti najplaćeniji branić Premiershipa. U međuvremenu su se odnosi promijenili, pao je u poretku, ali i dalje drži dovoljno težak ugovor, ali i status u momčadi, koji se bitno promijenio unazad mjesec dana. Uglavnom, najplaćeniji branić Hrvatske ima perspektivu to i ostati i dalje. Na 3. poziciji se nalazi Ivan Rakitić. Dugo je samo igrao i igrao, misleći da će to biti dovoljno kako bi klub uvjerio da mu ponudi novi ugovor. No to je očito palo u vodu, što je iznimno loše utjecalo na psihološko stanje Rakitića. A ujedno mu, tvrde redom svi talijanski mediji, ugovor priječi odlazak u Juventus, koji je zainteresiran za njegove usluge. Rakitiću po ugovoru, vjernost Barceloni traje do ljeta 2021. a po njemu pak zarađuje 8,6 milijuna američkih dolara, odnosno oko 8 milijuna eura,
što hladi masu interesanata željnih da ga izvuku iz barcina frižidera. A zadnjih godinu, pa i malo više dana, hrvatski se veznjak nadao da će mu barca, kako je i obećala, produljiti ugovor, pa zbog vrijednosti i dugotrajnosti, kao i kvalitete, dati povišicu. Iako ona u možebitnom dogovoru za Rakitića nije bila ključna, jer je već imao odličnu plaću. Izgleda nažalost da Rakitić to neće dočekati u Kataloniji, ali bi ipak u ovoj našoj ljestvici sljedeće godine mogao i napredovati. Rakitića neće baš trebati nagovarati da napusti Camp Nou. U prijevodu, trebat će i neki financijski poguranac, kako bi Rakitića mogao gurnuti prema magičnoj granici od 10 milijuna dolara godišnje. S obzirom na to da traži i vapi za zadnjim zlatnim ugovorom, nije nemoguće takav rasplet očekivati. Najplaćeniji hrvatski nogometaš, a ujedno i drugi najplaćeniji hrvatski sportaš, je Luka Modrić. On nije ni blizu prvih 20, pa vjerojatno niti 30 najplaćenijih nogometaša svijeta, jer oni su svi na 20 plus milijuna dolara godišnje. Iako i dalje gotovo nema momčadi koja ga ne bi vidjela u svojim redovima, no Modrić nikada nije bio marketinški mamac, poput svojih kolega koji su putem PR agencija stvorili kultove. Modrić je sve zaradio na terenu, te jedino ugovor s Nike-om koji je potpisao lani zbog osvajanja zlatne lopte donio benefite koji se neslužbeno kreću oko milijun eura bonusa. Ujedno Ballon d'Or aktivirao je i produljenje ugovora s Realom, sve do ljeta 2021. godine, a po njemu zarađuje 12,2 milijuna dolara godišnje. Da je doduše ljetos odlučio otići, mogao je birati destinacije poput Kine ili arapskih zemalja, u kojima mu se nudilo udvostručenje plaće ili pak pojedinih europskih destinacija, gdje bi također dobio platežni kik. Ostao je dakle u Madridu još barem godinu i pol, a njegova igračka vještina i u 34. godini života ne blijedi. Štoviše, već od sljedećeg ljeta, a pogotovo nakon, pred Lukom Modrićem će se onda vjerojatno u poodmakloj nogometnoj dobi naći ugovor karijere. Pitanje je samo za što će se on odlučiti na kraju. Na prvom mjestu se nalazi Bojan Bogdanović. Iako za tako nešto nije bilo potrebe biti velikim stručnjakom da bi shvatili, Bojan Bogdanović je proteklog ljeta uzeo banku, kako mi to kažemo, i olakšao budžet Utah Jazza za ukupno 73 milijuna dolara. Stoga će u narednim godinama, ako se u međuvremenu ne dogodi nekakav obrat, dominirati ovakvim izborima. Lani je u Pacersima dobivao 10,5 milijuna dolara, dok je ove sezone to osjetno poboljšao na 17 milijuna, čime je Bojan zasjeo na 70. mjesto ljestvice najplaćenijih igrača NBA lige. Njegova plaća za ovu sezonu ukupno pak u brutu iznosi 13,7 milijuna dolara, što mu je bilo dovoljno da preskoči Modrića, donedavnog domaćeg vladara ove liste. Bogdanović je Utah četvrti klub nakon Brooklyn Netsa, Washington Wizardsa i Indiana Pacersa. Ako je to do sad uopće bilo upitno, Bojan je miran do 2023. godine, kada mu ističe ovaj ugovor. No prije toga, Babo bi zasigurno želio odvesti Jazzere daleko u doigravanje. Momčad iz Salt Lake City-a je među bolje stojećim momčadima zapadne konferencije i mnogi ih smatraju Dark Horse-om ove sezone. A od Bojana se velike stvari očekuju idućeg ljeta, ali u reprezentativnom dresu, kada će Hrvatska u Splitu tražiti prolazak na olimpijske igre u Tokiju. Ekipa, to bi bilo sve od mene za ovaj video. Još jednom hvala vam na ogromnih 10.000 pretplatnika te podršci koju nam pružate. Lajkujte klip ako želite još videa na ovakve teme, te nam pišite u komentare jeste li očekivali ove sportaše u top 10. Zapratite nas na Instagramu @lažna9, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!